I dalje ste u programu Radio Drniša. Vrijeme je za gosta. Ja sam Dalibor Herceg, vi slušate Krotop 20. Gašena su svjetla i nastao je mrak. Spustila se magla, otkrivam još jednu laž. Tko je Dalibor Herceg? Najbolje da vam sam kaže. Moje ime je Dalibor Herceg, inače dolazim iz Karlovca, bavim se glazbom već dosta vremena. Završio sam muzičku akademiju u Zagrebu, dok zadnjih godinu i pol dana radim na svojoj solističkoj karijeri. Iza mene je nekoliko albuma na inozemnom tržištu, dok moj prvi hrvatski album izašao pred nekoliko dana u izdanju diskografske kuće Velitska Records. Inače album se zove Programiran da budem tvoj, a imam i novi singl naslova Otkrivam još jednu laž. Još uvijek pored sebe te poželim, no u mislima ostaje tek nemir. Dalibor je objavio svoj prvi album na hrvatskom jeziku, Programiran da budem tvoj. O kakvom albumu je riječ? Dalibor kaže. Album je zapravo nekakav elektropop stil, ima tu malo i zabavne glazbe, no međutim ono što je bitno, cijela priča, zapravo cijeli album je napravljen na računalu. Jedino sam, vokale pjevao studijski, a sve ostalo je napravljeno na računalu. Zato i sam naziv albuma Programiran da budem tvoj. No međutim, predložak je i dalje klasična pop pjesma, tako da su sva ta muzika je zapravo vrlo, ja mislim, zanimljiva i publici jednostavna za slušati. Kišno jutro ulazi u moje zjenice, za tvoj bijeg smišljam nove isprike. Otkrio nam je i koliko se album dugo pripremao. Album se radio zadnjih godinu i pol dana, ima 12 pjesama, dosta pjesama već ima i svoj nekakav vizualni identitet, to jest spot. Za posljednji single Kapi kiše sniman je spot krajem prošle godine u Lovranu i dosta se čak, mogu reći, zavrtio na regionalnim barem televizijama. To bi bilo manje više to. Ima 12 pjesama, jedno 5-6 spotova smo napravili i tako. 2 pjesme su bile na festivalima tijekom prošle godine, jedna pjesma Sprema na sve je bila predstavljena na festivalu u Daruvaru, na festivalu Darfest, a pjesma Kapi kiše, za koju sam spomenuo da je snimljen spot, je izvedena na festivalu Vaga u Karlovcu. Gašena su svjetla i nastao je mrak. Spustila se magla, otkrivam još jednu laž. Samo za slušatelje Drniškog radija otkriva koliko mu znače nagrade. Nastupiti na jednom festivalu je ujedno i nagrada, jer možete ko prvo steći još više iskustva, upoznati mnoge svoje kolege. To je uglavnom dobar način da promovirate ono što radite, da što više ljudi čuje za vas, za vašu pjesmu, za sve ono što ste se trudili. Trenutno aktualni singl je pjesma Otkrivam još jednu laž. Pjesma Otkrivam još jednu laž je mrvicu drukčija od ostalih mojih pjesama. To je spoj, klasične jedne pjesme, klasike, zatim nekakvog dansa, ali ima tu i primjesa i čak malo i pop roka na mjestima, a sve zato jer je sam tekst vrlo zanimljiv, zapravo govori, to jest opisuje jednu od onih neprospavanih noći i nakon što otkrijete prevaru, otkrijete laž, kad razmišljate cijelu noć o tome da li je najbolje sve zaboraviti i krenuti iz početka ili prekinuti. A ta sama alegorija prekida i laže pjesme opisane su kroz vremenske nepogode kao što je magla, kiša, mrak. Mislim da je dosta ovako zanimljiva, dosta dramatična ili dramatska, možem tako reći, pjesma. Počela je kiša, to je naš kraj. A ovo Dalibor Herceg smatra svojim najvećim životnim uspjehom. Pa nekako moj najveći životni uspjeh je to što sam i producent i aranžer i glazbenik u punom smislu te riječi,
tako da sve ono što zamislim mogu zapravo ostvariti. Pitali smo ga i koliko je teško mladim glazbenicima dobiti publiku. Pa obzirom da nas mladih ima jako puno, normalno da je jako teško doći do publike. Mislim da je čak publika u zadnje vrijeme i prezasićena od toliko ljudi, jer svako želi biti zvijezda, svako želi nešto pjevati, a jednostavno ljudima to već možda malo nekima postaje i dosadno, no međutim treba se boriti, treba nešto i ponuditi što će publiku privući. Ja idem na to da treba privući publiku sa dobrom glazbom, jer onda će publika i ostati. Ugašena su svjetla i nastao je mrak. A Dalibor otkriva u kojem glazbenom pravcu namjerava nastaviti karijeru. Pa evo, do sad je tu bio nekakav elektropop, a ja se nadam, ja ću još jedno vrijeme vjerojatno plivati u tim vodama, no međutim zanimaju me i neki drugi pravci, pa ću se pokušati evo u narednim mjesecima ukušati u nekim drugim stvarima. Sad točno o čemu i kako će to sve zvučati, ispasti na kraju još ne bi, jer još sve onako ideja, no međutim, eto, možemo očekivati nešto drugčije. Najbolja nova glazba na Drniškom radiju. A sada premijerno u programu Radio Drniša, novi Dalibor Herceg. Pjesma Otkrivam još jednu laž. Uživajte. Još uvijek pored sebe te poželim, no u mislima ostaje tek nemir. Želja da te još jednom pobjedim i žudnja da te poljubim. Pred san šapuću mi tvoje oči, da sam još uvijek tvoj. Iako znam da smo stranci u noći, ostaješ zauvijek u srcu mom. Ugašena su svjetla i nastao je mrak. Spustila se magla, otkrivam još jednu laž. Počela je kiša, to je naš kraj. U tvojim očima ne vidim više onaj stari sjaj. Kišno jutro ulazi u moje zjenice, za tvoj bijeg smišljam nove isprike. I eto već je zora, a ja spreman za novi san. Ostaju neizgovorene riječi na usnama, neostvarene želje u kasnim satima. Želio sam ti sinoć barem čuti glas, ali ti više nisi dio nas. Ugašena su svjetla i nastao je mrak. Spustila se magla, otkrivam još jednu laž. Počela je kiša, to je naš kraj. U tvojim očima ne vidim više onaj stari sjaj. Ugašena su svjetla i nastao je mrak. Spustila se magla, otkrivam još jednu laž. Počela je kiša, to je naš kraj.